koga ispraviš. Dobro večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u 190. izdanje emisije 1 na 1. S nama je večeras dr. Milan Kujundžić, ravnatelj kliničke bolnice Dubrava i kandidat za novog predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Gospodine Kujundžić, dobrodošli. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima. Zahvaljujem odmah na početku emisije što ste iz Zagreba po ovom vremenu, odnosno nevremenu, stigli do Zadra u našu emisiju. I odmah na početku, evo, ako možete vrlo kratko, što je kraće moguće, kao uvod u naš večerašnji razgovor, odgovorite na pitanje zašto uopće želite biti predsjednik Hrvatske demokratske zajednice? Hoću, ali samo mi prije dopustite, ipak je čast imati priliku Zadru govoriti gledateljima, tako da nije meni bilo teško doći. A odlučio sam se zato, to sam više puta rekao, zato što Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja je ušla u duboku krizu. Dakle, stranka koja ima najveći potencijal, stranka koja ima najveće povijesne zasluge za neovisnu Republiku Hrvatsku, a sada je, nažalost, ušla u duboku krizu gdje je potrebito učiniti drugačiji HDZ s novim ljudima, demokratskiju stranku i stranku koja može odgovoriti potrebama vremena danas i sutra. Često ste spominjali u svojim istupima u posljednje vrijeme upravo potrebu za demokratizacijom stranke. Možete li nam kazati na što konkretno mislite kada kažete da je potrebna demokratizacija stranke? Znači li da se ona do sada vodila isključivo autoritarno i kako ste se vi na koncu konca kao recimo jedan od poznatijih članova te stranke već dugo vremena osjećali recimo u takvoj stranci u kojoj, ukoliko nije bilo unutarnje demokratičnosti, a sada inzistirate na tome da se to naprosto mora jednom otvoriti ta stranica u povijesti HDZ-a? A gledajte, u kratkoj povijesti hrvatske neovisnosti 20 godina demokracija se razvijala. Jedno je bilo vrijeme 90. kad zapravo i nije bilo prostora ni vremena za razvijati demokraciju u stranci, jer je trebalo stvoriti državu, vodio se nesmiljeni rat. A zadnjih godina taj proces je trebalo napraviti, a nije se. To podrazumijeva zapravo da treba vratiti dostojanstvo i pravo svakome članu HDZ-a da može biti biran i birati. A zašto se to nije dogodilo, recimo, u zadnjih 10 godina? Nije bilo razloga da se to ne dogodi. Dakle, to je grijeh. Je li to zbog autoritarnosti šefova stranke ili naprosto zbog toga što možda stranka, s obzirom na svoj način funkcioniranja, u prvom desetljeću možda jednostavno nije bila sazrela za jedan novi tip funkcioniranja, jedan demokratski? Stranka je sazrela jer nigdje nema više razine uvažavanja svih članova nego ima među članstvo HDZ-a. Međutim, uska grupacija ljudi je prigrabila stranku i pretvorila je u svoje vlasništvo i njima je odgovarao ovaj model i zato ga nisu htjeli. Znali su oni što treba. Dakle, nismo mi time nitko otkrili toplu vodu. Oni su znali što treba, ali jedino na tome modelu su mogli oni zadržati svoja mjesta i zato su vodili na taj način stranku. Veseli li vas činjenica evo da ima 5-6 već kandidata, a da je tek Sabor u svibnju? Znači, događa se ipak jedna demokratska atmosfera, ima više kandidata, svi izlaze sa svojim programima i ljudi se nesmetano, bez straha od nekakvog autoriteta zapravo izjasniti da jesu kandidati i da žele preuzeti vodstvo stranke i odgovornost. To je lijepa stvar, to je dobar pokazatelj da se javilo više ljudi, a vjerojatno će se do svibnja, kada i formalno počinje kandidatura, vjerojatno će se još netko javiti. Ali, nažalost, straha je bilo u stranci, ima ga još sada. Dakle, način na koji je vođena stranka je ulio jedan strah u ljude i bojali su se. I ono što sada ja često govorim, a stalno sam po terenu, govorim članovima HDZ-a, a time i hrvatskom narodu cijelome, ne bojte se. Kao što je nama papa rekao 94. kad je ovdje bjesnio rat, kad je došao, rekao nam je ne bojte se, tako i ja sada govorim. Prošlo je vrijeme kad se treba bojati i sada ljudi to pokazuju. Kad sada razgovarate sa članovima stranke, onda vidite još u njima jednu zadršku, određeni strah iz prošloga vremena, ali uglavnom sad su svi članovi stranke odlučni da više neće živjeti u strahu, da će oni reći što misle i da će birati najbolje, a ne do sada su im dolazile ceduljice koje su oni morali samo aklamativno prihvatiti. Ističete zapravo želju ili projicirate nekako svoj pogled na budući demokratski HDZ na način da bi zapravo svaki član trebao neposredno sudjelovati u izboru svoga predsjednika. Po sistemu jedan član, jedan glas. Apsolutno, to je jedini ispravni model. I time zapravo član stranke ili glasač u stranci ima mogućnost da bez manipulacije on odlučuje. Ovako negdje njegova volja se izgubi na putu kroz model posrednika. I to je jedini ispravni model. I ako postanete predsjednik HDZ-a, hoćete li uvesti taj model u statut stranke? Dvije stvari ću napraviti pod jedan. A to znači izbrisati instituciju brisanja i
stranke. To je nešto što je sramno što ima HDZ, zato što je neko počinio takozvani verbalni delikt i ne sviđa se nekome iz vrha stranke i oni donesu odluku da ga brišu. Bez, čak nema ni prijekog suda. Čak i prijeki sud su imali, pa bi onda formalno bio sud. Ovdje nema ni prijekoga suda, nego predsjednica donese odluku da se netko briše iz stranke. Taj institut ću sigurno ukinuti i drugo, uvesti ću ovo osnovno demokratsko pravo. Dakle, nije to nikakav iskorak, to je nešto normalno. To je nešto dobro, normalno. Ali možda ne zbog verbalnog delikta, ali će institut brisanja iz stranke možda ostati zbog možda nekih drugih dijela koja bi uistinu narušila ugled HDZ-a. E, ne, to, ali to neće ostati institut brisanja. Ostaće sud časti, što je normalna stvar. Dakle, svugdje u svijetu vi ako griješite morate ići na sud, ovisno koje razine sud, ovisno razini grijeha. Tako i ovdje će ostati sud koji će onda prosuđivati da li ste počinili delikt i koje težine taj delikt. A ne zato što ste nekome rekli, a taj čini vrh stranke, da ima krivi nos ili klempavo uho, ovaj te samo izbriše za to iz stranke. Pa evo, recimo sad ste me podsjetili na jedan slučaj brisanja iz stranke koji je doživio jedan od utemeljitelja i dugogodišnji član i dužnosnik stranke na zadarskoj razini, Davor Aras, koji je recimo u pogledu odnosa prema Hagu i odnosa prema generalu Gotovini zapravo nije bio u skladu sa aktualnom politikom koju je vodio HDZ na čelu sa Sanaderom i bio je brisan iz stranke. Da li, će recimo Davor Aras imati priliku recimo da se vrati u HDZ? Ja se sjećam slučaja. Pod vašim vodstvom, da li ćete i njega pozvati da se vrati? Ja se sjećam slučaja gospodina Arasa i toga čina brisanja. Dakle, ne želim ja ništa prejudicirati. Ništa prejudicirati i reći ovo je ili to nije delikt. Dakle, moramo naprosto to napraviti u normalnoj proceduri, prosuđivati. I vjerojatno da je takozvani verbalni delikt gospodina Arasa bio tada na sudu časti, sud časti vjerojatno ne bi izbacio, ne bi našao težinu da je to delikt takve vrste da treba čovjeka izbaciti iz stranke. Potvrđena je optužnica ovih dana i protiv Hrvatske demokratske zajednice kao pravnog subjekta. Zajedno u optužnici gdje je prvo optuženi Ivo Sanader, bivši premijer i bivši predsjednik stranke. Što mislite, kakav će epilog što se stranke tiče doživjeti ova optužnica? Ovdje se mora vratiti malo nazad. Nažalost, sudski procesi u Hrvatskoj u zadnje vrijeme korišteni su u političke svrhe. Tako da je u predizborno vrijeme dizana optužnica protiv HDZ-a, što je zapravo na određeni način političko obilježje. I ja ne kažem da ne treba svakoga procesuirati, uključujući bilo koga iz Hrvatske demokratske zajednice. Ali u to vrijeme prije izbora bio je promišljeni politički čin i mislim da sudstvo na taj način nije trebalo reagirati i to nigdje ne bi tada učinilo. Učinilo bi, znači nema zastare u tome smislu da se to nije moglo učiniti mjesec ili dva poslije. Ja vjerujem da nema zakonske osnove, da je Hrvatska demokratska zajednica počinila delikt i da bi toga radi trebala trpiti posljedice. Pojedinci i stranke, nažalost, činili su delikte. Ali ono što naglašava, nimalo manje krivičnih dijela nisu činili ljudi iz drugih stranaka. I opet ovdje je na sceni politički procesi gdje zapravo sudi se samo ljudima iz HDZ-a, a svi drugim delikventima kojih, nažalost, ima, dokazanih, prokazanih, ali ne osuđenih u drugim strankama i o tome se ne govori, o tome se ne sudi i držim da će to morati institucije sustava ispraviti jer one time gube svoj legitimitet i dostojanstvo i ja mislim da ako kane biti institucije zakonite države da trebaju procesuirati sve. Da. U jednoj ste svoje izjavi kazali da u HDZ-u, ako vi preuzmete odgovornost i vodstvo nad tom strankom, više neće nikad biti klijentelizma ni prodavača magle. Evo, recite nam, tko su bili prodavači magle do sada u HDZ-u i što ste pod tim mislili? Gledajte, nažalost, ali to nije samo HDZ-u. Dakle, mi sada imamo i u Kukuriku koaliciji uistinu puno prodavača magle koji su zauzeli čelna mjesta i ministarske resore. Dakle, to su ljudi praznoga CV-a. To su ljudi skromno obrazovani koji u svojoj sredini nisu radili ništa, nisu dokazani u ničemu i preko noći postaju predsjednici, ministri, ne znam nija koje sve funkcije. Dakle, nije to obilježje HDZ-a kad sam govorio, nažalost,
Kamo sreće da je to postojalo pod navodnike samo u HDZ-u. Ali nimalo manje prodavača magle i ispraznih likova ima u drugim političkim strankama. I kad biste sada ad nominem išli jednoga po jednoga, tada bi ja onda mogao, znači kad bih stavili sada 100 sa čela države, onda bi govorio ovako ih sada neću izvući 50, ali ako bih, vi bih čak i više, vi ste bolji poznavatelj koliko je prodavača magle, a neke ste i ovdje ugostili, vi ste neke ugostili, ja sam onako sa simpatijom smiješio se kako ih vi razotkrivate i onda se da to prazni likovi. Ništa oni nisu radili. Znači, nisu, mnogi nisu završili čak ni srednju školu. I sad su oni jedan put presjednici. Oni su sada ministri. Ma dajte, molim, di to ima na svijetu? Rekli ste da ćete u HDZ-u angažirati, u vodstvu HDZ-a, prije svega mlađe ljude i obrazovne i kompetentne ljude. Da li oni već i sada postoje, a možda su u drugom planu upravo zbog ove politike i načina funkcioniranja HDZ-a možda u zadnjih 5, 6 ili 10 godina? Vjerujte mi. Nigdje ne postoji toliko kvalitetnih ljudi koliko ima u HDZ-u. Na kraju konca HDZ ima nekoliko puta veće članstvo nego druga po veličini stranka. Što je dokaz zapravo da je to velika stranka, a tamo gdje je veliki broj, dokazano postoje brojni kvalitetni ljudi koji su bili gurnuti po strani ili se nisu angažirali jer su, nisu imali prostor, nije im se otvarao prostor. Sada su ti ljudi spremni i ovi koji su sada formalno u stranci, a poglavito novi članovi koji će doći. Ja sada imam na stotine ljudi koji su spremni kad ja dođem u svibnju na čelo stranke koji će se učlaniti u stranku, a već sada mi pomažu svojim savjetima i rade za Hrvatsku demokratsku zajednicu, odnosno rade za bolju Hrvatsku. Znači, sutra spremni su biti u stranci, članovi stranke, pod uvjetom da vi preuzmete vodstvo stranke? Nisu ti ljudi čak toliko da ne bi me krivo shvatili da reklamiram sebe. Oni su spremni ući u stranku ako čelo stranke budu činili kvalitetni ljudi. Ako ne bude kemija iznjedrila ove isti. Ovi isti sada vrh mora otići. Ali pročitao sam negdje da je jedan član rekao da ako vi postanete predsjednik stranke, da on od tog dana više neće biti član stranke, a što slučaj čini još bizarnijim, to je čini mi se gradonačelnik vašeg Imotskog. Je li bio neki nesporazum oko vašeg statusa na obljetnici proslave 22. godišnjice HDZ u Imotskome, pa je došlo do nekih trzavica i kratkog spoja? Zapravo, to nije bilo. Mi Imoćani se možemo posvađati, a mi smo uvijek skupa. Mi smo uvijek skupa, tako i taj nesporazum je bio nesporazum između mene i predsjednice stranke. A gradonačelnik Imotskog je tu samo kolateralna, nazovimo, žrtva, odnosno to je sukob između mene i predsjednice, gdje je predsjednica na krajnje nedemokratski način dala naputak da ja ne mogu pozdraviti skup jer je protokol sastavljen, slušajte molim vas, prije mjesec i pol. Ni u Bijeloj kući se protokoli ne sastavljaju za mjesec i pol za najvišoj razini koji se događaju, a kamole na jednom utemeljiteljskom skupu u malome Imotskome. A onda je gradonačelnik, tu je spletom okolnosti, pošto mora poštovati takozvanu stranačku hijerarhiju, našao se ovaj put na krivoj, znači, strani, ali vjerujem da će on vrlo brzo vratiti na pravu stranu. Gradonačelnik Imotskog, znači, nema nikakve bojazni da bi vašim dolaskom na čelo stranke morao bježati iz HDZ-a. Moji Imoćani će se samo još više, moji Imoćani su bili u HDZ-u najviše, skoro kao vi u Zadru, dakle tu smo mi negdje u postocima, a mojim dolaskom bit će ih još više. Neće niko bježa, samo će doći novi. Zasigurno vam je dosta poznata činjenica kao dugogodišnjem HDZ-ovcu da je HDZ u Zadru svojevrsni politički bastion i da ga evo već 20-ak godina zapravo nijedna alternativna politička snaga nije uspjela srušiti i u kontinuitetu drži vlast u gradu Zadru i u županiji. Doduše u zadnje vrijeme u određenim koalicijskim varijantama, ali uvijek je HDZ dominantna politička snaga. Evo, kako vi koji niste Zadranin pratite taj fenomen i kako ga objašnjavate? Je li to prije svega razlog uspješnosti i percepcije te stranke među ljudima u javnosti ili je možda tome kumovala i nekakva aritmetika, stranačka, izborna, neki inženjerinzi i o tome se pisalo i govorilo? Kako ste vi to sve skupo doživljavali? Ovdje ne želim ulagivati se ljudima koji su na čelu stranačkih struktura u gradu Zagrebu, odnosno u županiji. Ali uistinu vi ste ovdje imali sreću da ste iznjedrili u većini slučajeva najbolje ljude. I normalno da najbolji onda mogli su zadržati da stranka ostane na čelu i ti ljudi su davali rezultate, oni sada daju rezultate i ti ljudi su imali širinu da su znali raditi i koaliciju su znali raditi da bi ostali, jer bez koalicije se neće moći još puno godina u Hrvatskoj, neće biti ni jedna stranka toliko jaka da će biti. A treće i najvažnije, dakle, pustimo sad političare, o njima sam rekao sada što sam rekao, ovdje je narod izrazito duboko svjestan i znao je prepoznati i dati glas. A tek će dati
glas puno, puno više kad se stranka obnovi i bude drugačija i bolja.